dojmovi se nisu niti slegli, a već degustacija u Šparu. Neće biti samo Zorina mast, nego će biti i ja u Šparu. Nema uopće pojma ni predodžbu kad bi se mogli ovi dojmovi, ova erupcija oduševljenja koja vlada u mene, kad bi se mogla slegniti. Baš je zanima babin komentar. Kasnije poludit će na mene, čujemo se bobo. Drago mi je radi babe i drago mi je što su ljudi osjetili to nešto u nama, u cijeloj familiji, sami način i pristup mene i babe kao ome svemu i idemo dalje. Degustacija proizvoda, još da je baba ovdje. Degustacija gotova. Prvi autogram sam danas dao. Čovjek je došao po kutijicu i zamolio me da se potpiše na nju. Prvi autogram je pa. Baš dobar osjećaj što su ljudi prepoznali na jučerašnjoj emisiji mene kao osobu i Zorinu mast kao proizvod i baš nekako dobar osjećaj kad znaš da te ljudi podržavaju. Gledajući jučerašnju emisiju i koja sreća također vlada u njima, ne moraju više u Dugopolje po mast kod babe Zore, imaju je Interšpara. Razna iskustva su podijelili s menom, čemu krema služi, kako je spasila, kako su došli do nje. Jednostavno ovo sve komunikacija s ljudima je meni dodatna motivacija, dodatni vitar u leđa i da idem naprijed, da idem bolje i da nema odustajanja i da je tek sada počinje pravi posao.